braće i sestre i svi ljudi dobre volje. Sve vas srdačno pozdravljam okupljene u toplini vašega obiteljskog doma i radosti liturgijskog slavlja u našim crkvama. Bog nam dolazi, ne može bez nas. Ljubav ga čini slabim prema nama i sam postaje malo, slabo dijete. Rodivši se u betlehemskoj štali, s ruba judejske pustinje, traži put k nama. Ljubav ga vodi i do zatvorenih prostora i siromašnih sredina, dosamljenih domova i hladnih srdaca. Traži svoje mjesto u našemu domu i srcu. Na osobit način, betlehemsko dijete želi ući u naše obitelji u godini posvećenoj očinstvu, jednom od lica roditeljskog poslanja. Nebeski Otac, izvor svakog očinstva i majčinstva, u daru svoga Sina postaje član velike ljudske obitelji. Otajstvo Božića duboko je utkano u naše obiteljske odnose. Po Sinu i sami primamo dostojanstvo sinovstva. I Boga smijemo svojim ocem zvati. Bog uzima ljudsko, a čovjeku daruje božansko. Krist postaje čovjekom, a čovjek biva obdaren božanskim životom. Bog je tako ljubio svijet da nam je darovao svoga jednorođenoga Sina. Zamilovao nas je u svom ljubljenom Sinu. Božić je očitovanje darovanosti oca u betlehemskom djetetu, koji vrednuje osobe i sve uloge, a naročito ulogu oca i očinstva u obitelji. Što više, Božić nam predstavlja očinstvo kao izvor i temelj obitelji. Zato nam Božić donosi radosnu vijest. Imamo oca. Betlehemsko dijete je očev dar svima nama. Bog nije funkcija, sila. Bog Otac je osoba, ljubav. A Isus Krist je punina čovještva i božanstva. On nas uvodi u zajedništvo sa svojim Ocem. Uvodi nas u život. A ovo je život vječni. Da upoznamo Boga Oca i Sina koga nam darova. U neizmjernom daru betlehemskog djeteta otkrivamo lice nebeskoga Oca i naše sinovsko dostojanstvo. Ipak u našem vremenu primjećuje se odsutnost i izgubljenost Oca u obitelji, pa i u društvu. Govori se tako o kulturi generaciji bez Oca, koja time postaje strana i izgubljena generacija. U našoj domovini odsutnost očeva nije samo posljedica agresije i domovinskog rata, gdje su mnogi očevi dali život za našu slobodu, već i mentaliteta koji obezvrjeđuje ulogu oca. Riječ otac postala je suvišna, prezirna, bilo da se radi o zemaljskom ili nebeskom ocu. Što više, ignoriranje nebeskog oca ugrožava i ulogu oca u zemaljskoj obitelji. Otac je smatran zaprekom našoj slobodi i osobnom rastu. Na ulogu oca isto tako utječe i gospodarska kriza, gubitak radnog mjesta, malena ili nikakva primanja, podstanarstvo, nezaposlenost, nesposobnost nositi se sa izazovima života i suvremenog društva, gubitak utjecaja na život djece, manjak komunikacije u obitelji, prepuštanje relativizmu i povlačenje u vlastiti svijet. Kao generacija bez oca postajemo i siromašni, bez sredstava za život, i siročad, bez osobe oca. Otac kao da je postao potpuno sporedan, suvišan i nebitan.
Draga braćo i sestre, Bog koji se u gorućem grmu objavio kao onaj koji jest i on koji je više puta i na više načina govorio ocima po prorocima, konačno ove dane kao otac progovara nama u sinu. Otac, darujući nam sina, daruje nam tako i potrebno zajedništvo s njime, koje potom rađa obiteljsko i naše međusobno zajedništvo. U duhu božićne radosti svi smo pozvani, a naročito vi, očevi, živjeti gramatiku obiteljskog zajedništva i pravopis ljubavi. Biti u zajedništvu znači biti na sigurno i živjeti okružen drugima koji imaju razumijevanja za moje slabosti i poteškoće. Božić se ne povlači, ne zaobilazi nas u našim poteškoćama, koje su na svoj način prepoznatljive u onoj stvarnosti rođenja, u štali, na slami. U poteškoćama nas susreće Bog koji čovjekom posta, koji dijeli s nama naše radosti i žalosti. Sve to prati obiteljski život koji je satkan od osjećaja i nježnosti, pažnje i milosrđa, povjerenja i ljubavi. Tako za sve poteškoće, s Božićem u obitelji, rađa se radost i zajedništvo. Obiteljsko zajedništvo oslikano je smijehom i suzama, radošću i žalošću. Betlehemsko dijete ima povjerenja u nas, želi odrastati u našoj obitelji. Ako Bog ima povjerenja u nas, smijemo li se neodgovorno i beznadno odnositi prema budućnosti? Otvorenost Božiću hrabri nas da se ne prepustimo vodama ravnodušnosti i beznađa i daje nam snagu da možemo plivati protiv strujanja. Betlehemsko dijete izvodi nas iz besplodnog egoizma, oslobađa od pretjerane navezanosti na stvari i tehniku, te s povjerenjem usmjeruje jedne prema drugima, da znamo slušati i razgovarati. Obitelj je mjesto u kojem se događa razmjena života. Stoga provoditi vrijeme u i sa svojom obitelji znači istinski živjeti i omogućiti drugom da živi. Neizmjerno je važno za život obitelji da postoje trenuci i vrijeme koje ćemo dijeliti jedni s drugima u međusobnom zajedništvu i molitvi. Božić unosi u obitelj ozračje povjerenja i predanja, primanja i darivanja. Ipak, imati povjerenje i biti povjeren drugom izvor je temeljne stanice mi života, obitelji. Kao što je Josipu i Mariji povjerio svoga sina, tako i vama, dragi roditelji, povjerava svoje sinove i kćeri, vašu djecu. Doista, po sinu primamo dostojanstvo sinova i kćeri Boži. Poštovani oče, ne možeš biti odsutan iz života svoje obitelji i života svoje djece. Vi niste samo biološki roditelj, već vaše roditeljstvo, očinstvo, prelazi i u duhovno očinstvo. Samo u odnosu s vama vaša djeca mogu otkrivati svoj identitet i svoje poslanje. Potrebna im je vaša stalnost i sigurnost, koja će im biti snaga i uporište u njihovoj nestalnosti i nesigurnosti. Samo ukoliko ste vi, naravno uvijek u zajedništvu sa suprugom, prisutni u životu djece, moći ćete do kraja iskusiti onu istinu Božića, radosnu vijest koja nam govori da smo ljubljena djeca koja imaju Boga za oca. Biti u zajedništvu sa svojom djecom jedini je način da generacija bez identiteta
postaje generacija jasnih i čvrstih osobnosti koje znaju zašto i kamo usmjeriti svoj život. Otac koji nije i duhovni otac i koji svoj život ne pokušava oblikovati po primjeru nebeskoga oca, doista svoju djecu čini generacijom bez oca. Otac svoj poziv i prisutnost u obitelji ne može zamijeniti ni da domjestiti karijerom, ni firmom, ni bogatstvom, ni medijskom popularnošću. Djeca ne žele dar oca zamijeniti skupocjenim darovima i igračkama, nego žele darovanost oca kao sigurnost i ohrabrenje života. To želi i vaša supruga. Odgovornost poziva, odgoja i obrazovanja djece, dara vaše ljubavi, prate oba lica roditeljstva, otac i majka. Dragi oče, tvoja djeca ne žele biti siroča. Djeca traže i trebaju tebe, prijatelja i učitelja, da ih hrabri svojom odlučnošću, jačar svojom odgovornošću i svojim primjerom usmjeriš njihove korake na put istinske slobode i radosti življenja. Trebaju tvoje očinstvo koje svjedoči mušku ljudskost, pozitivnu odlučnost i kreativnu zauzetost, da se ne prepadnu i ne klonu pred izazovima života. Trebaju svjedočanstvo tvoga rada i molitve. Duhovnost nije nešto pasivno i statično, sladunjavo i umirujuće, jer prava duhovnost obilježena je i muškošću, budući da je duhovni život uvijek bio svojevrsna borba i hrvanje. Ako im nedostaješ ti, oče, opasnost je da tu svoju životnu prazninu nadomjeste raznim oblicima očuha kojim se nude iza svakog ugla. Ustaću i poći k ocu, ispovjeda izgubljeni sin evanđeoske prispodobe. Koliki očevi danas u radosti Božića, pa i oni koji se ne trebaju fizički vratiti, nego na nov način zaživjeti ulogu oca u svojoj obitelji, u svome srcu i na svojim usnama šapću ove i slične riječi. Ustaću i biti roditelj, otac u svojoj obitelji. Nije li to najveći božićni dar? Nije li vaša obitelj živi Betlehem? Doista, bogatstvo su toliki očevi koji svoje očinstvo svjedoče i žive na radost svoje djece i blagoslov crkve i društva. Draga braćo i sestre, u obitelji Božice ne proizvodi, nego rađa, ne čini, već prima. Ne može se učiniti blještavijim, bogatijim, nego što je on u sebi. Izvire iz nedostupna svjetla i bogatstva ljubavi očeve. Dragi oče i majko, sretan Božić vama i vašoj obitelji. Riječi tata i mama, koje uz sretan Božić izgovaraju vaša djeca, neka još više potvrde vaš identitet, te u bračnom zajedništvu dublje otkrijete dostojanstvo koje vam je povjerio nebeski Otac, dar očinstva i majčinstva. Otvorimo betlehemskom djetetu ne samo vrata, već i srca našega doma. U Emanuelu, Bogu s nama, imat ćemo uvijek onoga u koga možemo vjerovati i kome se možemo povjeriti. Imat ćemo Oca, nebeskoga i zemaljskoga. Sretan Božić i blagoslovljenu novu 2017. godinu
želim vam vaš brat i nadbiskup. Ti je samo reci poželi, Božić bijeli, neka bude za tebe. Već se bliži vrijeme blago, kad će izić sunce drago, svanut svemu svijetu spas. Radosna srca i budna duha pjevali smo tu pjesmu na zornicama prošlih dana u iščekivanju božićnih blagdana. O tom tajanstvenom događaju zapravo sve je rečeno one svete noći kad je na zemlju sišla svjetlost velika. A u djetetu Isusu dogodio se Božji dar ljudima, vremenima i svim narodima. Bog je dakle osobno radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i združio se čovjekom i to zauvijek. Dakle, ne jedan put, on je došao i ostao s nama. Na taj povijesni događaj posjećaju nas i borovi i jaslice koje smo postavljali po našim domovima i crkvama ovih dana. No, ako se Krist nanovo ne rodi u našim dušama, u narodu i obiteljima, njegovo povijesno rođenje u Betlehemu ostaće događaj koji se samo pamti i prepričava. Isus nije došao da se o njemu priča i pripovijeda, već da se iznova u nama rodi i sve nas preporodi. I kad motrimo dijete Isusa u jaslicama, razmišljamo o čudesnom tajnstvu Božjega silaska na ovu zemlju. Očima vjere naslučujemo u malom djetetu nedokučivu tajnu Božjeg promisla koja budi u nama čežnju za nebeskim dobrima. U Isusovom rođenju ostvarilo se ono što su proroci davno navijestili, a brojna pokoljenja s nestrpljenjem čekala i dočekali radosni dan kad se u Betlehemu rodio kralj neba i zemlje. I sve je, kako rekoh, rečeno u tom događaju, kad je na zemlju sišao očev dar s neba, dar ljudima, svim vremenima i svim narodima. Poštovani gledatelji i slušatelji, braćo i sestre u Kristu, i ove godine pjevat ćemo u crkvama i po našim domovima drage nam božićne pjesme i razmišljati o tom neobičnom, povijesnom, ali i o tajnstvenom događaju. Isus koji je davno se utjelovio, želi nam se iznova pridružiti. Želi nas pohoditi i blagosloviti u našim domovima i priključiti se u našem obiteljskom zajedništvu. On i ove godine poput tihog lahora hoda ulicama naših gradova i sela. Zove nas i traži, kuca na vrata naših srdaca i domova i nosi darove, blagoslova i mira. Hoćemo li ga moći čuti od velike buke koja vlada u nama i oko nas? Hoćemo li čuti nebesku pjesmu radosti kojom anđeli veličaju i slave Boga i objavljuju mir ljudima na zemlji? Razdoblje adventa, pogodno je vrijeme priprave sebe i svojih kako Isusa primiti i ugostiti u našoj sredini. To je ujedno i prikladan trenutak zamoliti ga neka se i ove godine navrati kako bi čuo naš molitveni vapaj i osjetio da je on doista mir i čežnja duše naše. Čestit Božić svećenicima i Bogu posvećenim osobama, predstavnicima građanske vlasti, kulturnim i javnim djelatnicima, članovima Hrvatske vojske i policije, obrtnicima, ratarima, našim pomorcima i vjernicima koji žive i rade diljem svijeta, kršćanima koji po julijanskom kalendaru za 13 dana slave Kristovo rođenje, čestit Božić. Profesorima, znanstvenicima, učiteljima, odgojiteljima i bolničkom osoblju, djelatnicima obavijesnih sredstava, našim braniteljima, starcima i bolesnicima, posebice svim djelatnicima, laicima po našim župama, kao i svima koji se zdušno bore za dostojanstvo čovjeka i obitelji, za slavu Božiju i za čast crkve njegove. Čestit Božić i mirom blagoslovljenu novu 2017. godinu
u kojoj neka novorođeni obdari sve nas svojim darovima, radosti, blagoslova i mira. Neka bude za tebe, Božić bijeli, neka bude za tebe.